Stop!
I
sportom stiže razigrana Rivara, posljedna škola Davorin Kostjenjak, Čađevica. Prvo kulturno umjetničko društvo koje nam se predstavlja je Bud Godinjak iz Starobrednog sela. Djelujemo područje općine Starobrednog sela u Brodsko-posavskoj županiji. U nas 60 godina aktivna je samo dječja poklona skupina koja se ovih datuma zapravo čuva ono što su djeca legendarija. U tome je neki dobro dječje i dječje, ali da su to znači kvrlo to pisemski prokazi čine se i svoje dobro dječje i finalne naši stane. Iz općine Suska, iz općine Čačevci, stiže nam kulturno umjetničko društvo Čačevci. U Čačevci je umjetničko društvo Čačevci, koje je 1992. godine. Sjedno vam se vam za stavljenje na konu, koje je umjetničko društvo Čačevci, koje je umjetničko društvo Čačevci. Hvala Vitesu, a mi idemo dalje. Stiže nam izvorno folklorno društvo Paklarno iz Travnika. Hvala Vitezu, a kao što sam rekao, stiže nam izvorno folklorno društvo Paklarevo iz Travnika, također iz Bosne i Hercegovine. Osnovano 1985. godine, broji 30 aktivnih članova, raspoređenih u mušku i žensku pjevačku skupinu, te igračku i dječju skupinu. Ovaj volim garavu
Vara sedam sela, kad poveže do počela, vara sedam sela. Ovaj voli morati, samo voli rogati, još nam je cura jela, hvala lijepo, pa kvaramo mi idemo dalje. Još nam je cura jela, hvala me da tjela. Stiže nam potom Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo iz Darde. Osnovano 2000. godine nakon povratka iz progonstva s ciljem očuvanja i njegovanja folklorne tradicije baretskih šokaca. Radi nekoliko sekcija, plesna, pjevačka, tamburaška i dramska. Njegove plesove iz Baranje, Slavonije, Posavine, Bilogore, Međimurja, Srijema i plesove Bunjevaca. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Darda. Godine kada je skupina mladih entuzijasta odlučila osnovati kulturno-umjetničko društvo kako bi spasila od zaborava prvenstvene običaje, pjesme i plesove i nošnje samog sela Viljeva. Danas možemo i dalje reći da se radi o izrazito mladom društvu i od članovi koji nose ovu udrugu su većinom mlađe osobe. Djeluju dvije sekcije u kojima okupljaju stotinjak članova. Kult Džerab Viljevo. Crna i crvena. Lička izvorna skupina Plješevica Zagreb. Osnovana 1994. godine s ciljem njegovanja i očuvanja folklorne baštine svoga kraja ispod Ličke Plješevice, Župa, Zavale, istočna Lika koji su napustili prije više od 60 godina. Tijekom ovih godina provodili su svoju narodnu nošnju i pjesme koje su zabilježili na 4 CD-a. Pozdravimo ličku izbornu skupinu Plješevica iz Zagreba. Zagrepčanima, Ličanima. Idemo dalje. Stiže nam folklorna skupina Matice umirovljeničkih udruga Virovitičko-Podravske županije. Osnovana je 2019. godine. Aktivno ima 20 članova pod vodstvom Igora Jurana. Predstavlja 22 udruge umirovljenika naše županije. Tako što kroz narodnu nošnju učesnici folklorne skupine predstavljaju sve dijelove županije od Orahovice do Pitomače. Nam naši dragi umirovljenici s područja Virovitičko-Podravske županije koji doista predstavljaju sam kraj od Orahovice do Pitomača. Zdravo.
I što se tiče kulturno-umjetničkih društava, šećer naravno uvijek dolazi na kraju. Ovo su naši domaćini, članovi, dva naša velika i lijepa i prelijepa kuda. Kud Crkvara iz Crkvara i kulturno-umjetničko društvo Orahovica. Ne treba ništa posebno reći, nego ih pozdraviti najvećim pljeskom. Prvu zaprgu vozi Zdravka Kadržave Kristolaca. Gotovo pola stoljeća brižda uzgaja je čuva od Zaborava zaštićenu izdomu pasminu konja Hrvatski hladna krvnjak. Jedan je sudionik Orahovačkog proljeća kao i drugih manifestacija širom Slavonije i posljednje kočijaš na području grada Orahovice koji preže konja u kola. U pratnji je Stjepan Feljan iz Denaca, a u zaprzi su grla Eva i mladi pastuh Sokol. Druga zaprega je fijaker vlasnika kočijaša Ivice Radočaja, koji je dugogodišnji uzgajivač s dugom tradicijom iz Orahovice. U zapredi su konj Olga i Siska. Vlasnik čeze je također Ivica Radočaj, a danas čezu vozi Blaž Matek sa konjem Sokolom. Koji su sa obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Josipa Majora, Jašu, Tena Major na konju Kralj Vlada, Ivan Lukić na Zorki i Luka Zvonović na konju Visitor. Thank you.
I na kraju... Ajo, ajo. Krije kača, neopogravišena, krije kača iz Kostorija. To sve me da ovo pošuje na Kortici, Lake Ljubić, na Kornju Grom, a ovo se pobjega Milan Kajlović na Kornju Sanka.